Danas planirao govoriti o Muzilu, jednom pulskom biseru koji čini čak petinu Pule i problemu neiskorištavanja državnog zemljišta koje propada svakim danom sve više i koje je svakim danom sve više devastirano i rješavanje takvih problema definitivno može generirati prihode u državni proračun koji trpi veliki deficit. Međutim, u Hrvatskoj se dogodio novi potres, ovoga puta na političkoj sceni. I upravo taj jako bitni, ako ne i najbitniji resor jučer je napustio potpredsjednik Vlade i ministar financija Zdravko Marić. Ta vijest jučer je odjeknula poput bombe, što nije neočekivano budući da se u medijima često govorilo da se radi o jednom od najpopularnijih ministara. Odlazi naprasno i na šok i iznenađenje javnosti u trenucima kada se Hrvatska priprema za ozbiljne izazove. Jer već neko vrijeme svjedoci smo velike inflacije od 11% te značajnih poskupljenja, naročito osnovnih potrepština koje naši građani svakodnevno koriste. I taj nezaustavljivi rast za pojedine potrepštine i preko 30% gotovo je neizdrživ za najugroženije skupine. Osim toga, tu je i poskupljenje energenata, čije cijene već neko vrijeme doslovno divljaju. I kao što sam u više navrata za ovom govornicom isticao, pitanje je koliko naši građani takav rast cijena uopće mogu izdržati financijski i zabrinuto i sa strepnjom gledaju na dolazeću jesen i zimu. I kao što sam napomenuo, nalazimo se u zaista vrlo izazovnim vremenima, u jeku turističke sezone, ozbiljnoj globalnoj krizi, ulasku Hrvatske u eurozonu i Schengen, pred vrlo neizvjesnom jeseni i zimom pred nama. Teško i nezahvalno je uopće reći i predvidjeti što nas čeka u narednim mjesecima, ali mislim da je već sad jasno da nas čekaju mjeseci inflacije, a potencijalno nove krize i recesije. I stoga javnost zaslužuje i zahtijeva znati koji su to razlozi odlaska sad već drugog potpredsjednika Vlade u nešto malo više od 2 mjeseca. U ovom trenutku ne znamo detalje odlaska, a mislim da bi naši građani trebali znati o čemu je riječ i upravo zbog toga što ne samo da se radi o ministru koji je tu dužnost obavljao 6 godina, nego se radi, kao što sam već naveo, i o potpredsjedniku Vlade. Osim toga, možemo se sjetiti da je ministar Marić uspješno vodio brojne proračunske akrobacije u vrijeme pandemijske krize, te upravo iz tih razloga javnost zaslužuje znati odgovore zašto ministar koji slovi kao jedan od najsposobnijih odlazi. I već imamo ime i prezime novog ministra koji ne samo da dolazi u teško vrijeme, nego nema pravi uvid u ministarstvo, ali i u drugim ministarstvima, te je prije svega pitanje koliko će mu vremena trebati da pohvata konce, jer je normalno i zaočekivati da će mu naravno trebati jedno dogledno razdoblje da dobije potpuni uvid u stanje, ali i djelovanje i način funkcioniranja resora koji preuzima. I upravo je zato teško vjerovati kako njegov dolazak će unijeti sigurnost i stabilnost i to je dosta zabrinjavajuće u ovim, kao što sam već naveo, izazovnim vremenima. Nažalost, ostaje nam jedino nadati se najboljem. A što nam slijedi ne možemo znati, jer s obzirom na to koliko često nam se mijenjaju ministri u Vladi, pitanje je koliko će i ovaj novi dugo biti ministar i tko dolazi sljedeći.